Iskreno, niti jednom nisam pomislio na odlazak. Prvo kad me je predsjednik Jako Bušić pozvao da dođem raditi u Hajduk, dao sam mu obećanje da ćemo osvojiti titulu. Sad bi bilo logično time završiti ovaj mandat. Imamo cilj i fokusirani smo na njega, a kasnije ćemo podvući crtu i vidjeti što je najbolje za klub. Jedino je bitno što je dobro za Hajduk, a na nama je da napravimo sve što možemo da bude tako. Ako to bude tako, pronaći ćemo zajednički jezik, ako nije i to je u redu. Možda klubu ponovno bude potrebno osvježenje poput novog sportskog direktora, a to je apsolutno legitimno i normalno pa i na svim pozicijama. Kad radiš za Hajduk ne možeš ući u zonu komfora, to je nemoguće jer je klub prezahtjevan i previše se stvari događa unutar i oko njega. Sve ove 3 godine sam bio fokusiran na ovaj cilj koji imamo. Na kraju imam i poseban motiv u vidu svoje obitelji. Vidim koliko ljudi oko mene, počevši od moje žene pa njenih roditelja, koliko su zaokupljeni tim da Hajduk osvoji titulu. To je stvarno veliki pritisak i odgovornost. Osobno to želim gledati razumski, ali vidim koliko ljudi oko mene, kažimo to, ne funkcioniraju kad igra Hajduk i to stvarno nije lako. Imam plan za svaku situaciju. Sad smo fokusirani na proljeće u kojem nas čekaju 2 ozbiljna suparnika u vidu Rijeke i Dinama. Imamo i sustav u nogometu koji egzistira godinama, pa će to biti jedna velika borba, a neka pobjedi najbolji na kraju. Mi smo ga pratili i skupljali informacije više od 1,5 dana, a s njegovim agentom odradili preko 20 sastanaka. Imamo još takvih primjera, a zato imamo sad takvu atmosferu u momčadi koju još trebamo pametno nadograđivati dodatnom kvalitetom. Znamo što nam nedostaje, ali imamo i tu neka ograničenja. Za igrača u Hajduku zna biti teško zbog nekih predrasuda i dojma javnosti, pogotovo ako se ne pokaže u nekoliko prvih utakmica. Igraču se onda kasnije dosta teže dokazati. To može biti jako dobar igrač, ali taj put zna biti težak, a i nije isto igrati u Hajduku ili Dinamu. Ono što želim još istaknuti i što me čini ponosnim je dubina kadra. Evo na primjer Dario Melnjak je jedan od naših najboljih igrača koji uz to ima i veliki utjecaj na slačionicu, pretrpio je tešku ozljedu. Mi smo za njega imali spremnu igračku zamjenu iz unutarnjih resursa s Ismaelom Dialom. Tu zamjenu smo napravili planirano još na ljeto jer želimo imati pravu konkurenciju na svim pozicijama. Meni je žao zbog Darija, ali sam sretan zbog Diala jer to pokazuje koliko Hajduk ima unutarnjih rezervi, u smislu da imamo kvalitetu igrača koji se bez ikakvih problema adaptira. Dialo igra dobro, a to smo previdjeli i ranije jer smo ga skautirali pa onda i doveli saznanjem o njegovim kvalitetama. Zato smo konkurentni i zbog toga smo tamo gdje želimo biti jer imamo tu dubinu. Naravno, uvijek želiš bolje, više i neke igrače dodatne kvalitete, ali to nekad ne znači da će biti bolje. Možemo ići i u drugom smjeru pa kupovati mlađe igrače, ali to ne znači da će oni direktno utjecati na uspjeh jer ih se treba istrpjeti na uštrb rezultata. Znamo što želimo od rezultata ovu sezonu i zbog te, nazovimo je, dugogodišnje frustracije navijača imamo razlog zbog kojeg ne smijemo podbaciti. Nama su navijači veliki plus. Što se tiče Hrvatske lige imamo tu i nekoliko ozbiljnih minusa. Recimo ozbiljni igrači kad gledaju naše utakmice u ligi, ne doma nego u gostima, vide 2 različita svijeta. Kad igramo gostujuće utakmice tamo je 70%, ako ne i više naših navijača, ali problem je infrastruktura na kojoj igraju. Mali stadioni, loši tereni i to nije na zadovoljavajućem nivou pa to može biti minus. No, s druge strane svi oni žele igrati u velikom klubu koji ima veliku navijačku podršku. Navijači su za nas velika vrijednost kluba i nije upitno da taj faktor jako puno pomaže. Ono što naši navijači rade je čudesno, a uz to imamo i lijep grad uz more, dobru hranu i ostale stvari koji su veliki plusevi. Opet što moramo razumjeti da igrači veće kvalitete ipak najviše gledaju kvalitetu ligi i infrastrukture. Svi oni žele igrati protiv kvalitetnih igrača u ozbiljnim ligama. Tu naravno moraš pronaći neki argument, a nama su tu navijači ozbiljan i jak faktor.